Možda nigdje na svijetu franjevački svećenici nisu tako doslovno i iskreno prihvatili ideale Svetog Franje, kao što je to slučaj s ovim časnim ljudima u Hercegovini, gdje su zajedno sa svojim pukom ponijeli teški križ na kojem je ova zemlja bila razapeta tijekom povijesti. Srani hodočasnik koji proboravi na tlu Međugorja, malog sela i velikog svetišta smještena u zapadnoj Hercegovini, osjetit će tu duboku spregu iz prepletenih svjetovnih i duhovnih snaga, koja seže daleko u povijest kada je u 14. stoljeću u Asizu utemeljena bosanska vikarija, službeno 1340. godine. U 16. i 17. stoljeću ovdje su i kršćani, dakle vjernici i franjevci, najteže stradali. Tada su Turci doista porušili sve franjevačke samostane, 1521. su srušili samostan u Konjicu, onda su krenuli južnije u Mostaru, 20 godina poslije toga, pa na Humcu. Tako da jedno vrijeme Hercegovina je doista ostala bez crkava i bez samostana i sa vrlo malo svijeta, dakle vjernika, a početkom 18. stoljeća bilježi kroničar da je u cijeloj Hercegovini da su bila samo dva svećenika. I oni su se brinuli za cijelu Hercegovinu tako što su se skrivali, oni su morali biti preobučeni u, dakle nisu smjeli nositi svoj franjevački habit, nego su bili preobučeni u civilno odijelo i skrivali su se kod svoje rodbine ili prijatelja koji su ih primili uz veliki rizik, dakako. I od tada datira jedan običaj u Bosni da i danas tamo franjevce zovu ujak, jer kada bi mala djeca pitala roditelje tko je ovaj, onda bi oni jednostavno rekli to je ujak. I to je ostalo do dana današnjega. ja sam cijelu noć plakao, sam prinčala molio da ne ide u Međugorje, jer je to bijaše srpan godina 62. Još napetost u samom mjestu, 14 postaja straže, zabranjen pristup na Križevac, na sve strane kontrole, jednom riječu, to bijaše karantena. Uvijek nekoga se zatvorilo, 3 mjeseca, pola godine ili više godina, ili ti samo čekaš kad će proći glas, sa su odveli fra Ferdu, sa su odveli fra Vencela, sa su odveli ovog i onog, tako po redu. I svi su se oni redali, a mi smo znali zašto su otišli u zatvor. To su bili naši svjedoci, a ne neki kriminalci. To su bili ljudi koji su imali ideale i sa njih su spremni bili trpjeti. I sve te moguće presije koja je bila sa političke strane, odnosno s policije, jeli, državnih institucija, medija, jeli, to jednostavno mi smo osjećali da na jedan određeni način mi moramo biti ekipa. Jeli. Ekipa koja će stati skup. Tužno je to bilo gledati tih prvih dana kad su njih odvodili od kuće, jeli, i policija, bez ikakva razloga, ono, vode ih, a ne znaš gdje ih vode, hoće li ih vrati, neće li ih vrati. To su neke stvari koje su za teške, danas su vrlo teško objasniti, jeli, i razumjeti onome ko možda nije živio u tome vremenu. Onaj koji je živio tu, on zna o čemu se tada radilo i ovo o čemu ja govorim, jeli. I to je bilo, i onda smo mi jednostavno osjećali da moramo biti jedna ekipa, jedna grupa. I čak smo bili, iskreno mogu reći, bio sam ponosan. Franslavko je bio radikalan. On, kada je vidio da je nešto Božja poruka, da je nešto evanđelje i da negdje treba slijediti Božji glas, onda je jednostavno to činio. I rušio je sve granice i sve prepreke koje bi ga mogle smesti na tom putu. Zato je znao ući u nesporazum s ljudima, jer je slijedio na iskonski Božji glas. I on je čak rušio ovu neku ljudsku logiku straha, ljudsku logiku obzira i gradio je neke, nešto što je Božje. I ovdje u ratu, u vrijeme rata, kada je svatko bio siromašan i kada je svatko bio ugrožen,
On je znao doći hodočasnicima i kazao da ovo moramo činiti. I moramo stvarati neki svijet, novi svijet. Ovo je, dakle, Majčino selo i Međugorje uopće nije to samo svijet, evo ovaj ovaj kutak, nego to je jedna vizija, u stvari, kakav čovjek treba biti. I sada kada gledam Majčino selo i kada gledamo tu ideju Fraslavkovu, u stvari ovdje mi gledamo crkvu. Kakva crkva treba biti, kakav čovjek treba biti. Ima svatko svoje pravo na svoje mišljenje. Kao što ja imam pravo da kažem da vjerujem u kazanje, tako isto ima netko pravo reći da ne vjeruje u kazanje. Samo bi bilo dobro, po meni i važno, da ti ljudi dođu ovdje, dakle, da dođu u Međugorje i da vide. Isus kaže, dođite i vidite, kaže u dvojici učenika. To je unošenje, znači, to obnavljanje krvotoka, možemo tako reći. Znači, ta neka infuzija, ne znam kako bi je slikovito. Znači, u svakom slučaju, nešto što unosi život u naše biće. Bili smo mrtvi, sad smo oživjeli. Bili smo mlitavi, bili smo mlaki, bili smo, eto tako, živjeli smo, ono, a sad smo zagrijani, sad smo živi ponovno, duhovno. A? To je Međugorje. Međugorje je potrebno današnje vremena.